pričati ni raditi. Eto, njegova je također bila zasluga da smo svi zajedno iznjedrili ideju o postavljanju prvih poprsija u Hrvatskoj, Frani Krstu Frankopanu i Petru Zrinskome. A evo, danas nam se ponovo može obratiti kada čekamo svečano otkrivanje poprsja Nikole Šubića Zrinskog Sigetskog. Zahvaljujem najsrdačnije Hrvatskoj udruzi Zagorskog srca, velikog srca, dragog hrvatskog srca. Mi smo danas u Čakovcu prije podne također o tome nešto govorili, s obzirom na Nikolu Zrinskog, današnjeg slavljenika, njegovu 500. obljetnicu rođenja. Na neki način Čakovec mu je domicil i cijela velika i tragična Zrinska obitelj tamo je na neki način i završila svoju povijesnu ulogu. Drago mi je što mogu govoriti i drago mi je što je ovdje danas ova velika svečanost postavljanja poprsja tom velikom čovjeku. Nakon drevnih antičkih vremena nitko od ratnika, ne samo hrvatskog, nego niti evropskih naroda nije tako jednodušno zadobio aureolu mitskog, homerskog junaka kao Nikola Zrinski Sigetski. Ubrzo, nakon besprimjernim junaštvom ovjenčane smrti, njegove i njegovih vojvoda i vojnika, pjesnici podjednako narodni i akademski, hrvatski, mađarski, njemački, slovački, glazbenici, slikari o toj herojskoj smrti njegovih vojvoda i vojnika stvaraju zanosna umjetnička djela, trajne umjetničke vrijednosti. Upravo taj nepodijeljeni, jednodušni odjek umjetnosti govori nam da se na današnji dan, zapravo na sutrašnji dan, 7. rujna 1566. godine, dogodilo nešto što povijest hrvatska mora zapisati i zapisala je velikim slovima. Današnji veliki slavljenik Nikola Zrinski, legendarni sigetski junak, rođen je pred 500 godina u gradu Zrinu, nedaleko Hrvatske Kostajnice. Zrinski potječu, međutim, od starog hrvatskog plemena Šubića, čija su stara središta bila Ostrovica i Bribir u Zadarskom zaleđu. Dakle, oni su zapravo na neki način povezali hrvatski sjever i jug. Stjecajem povijesnih okolnosti 1347. dobivaju posjede na rijeci Uni, među njima i grad Zrin. Od tada se Šubiću počinju prezivati Zrinski, katkada Zrini. Povijesna vrela, točan nadnevak rođenja Nikole Zrinskog nam nisu ostavila. Međutim, ako se godine rođenja tiče, većina pouzdanih izvora navodi upravo godinu 1508. kao godinu njegova rođenja. Iz tih razloga i ova jubilarna godina, godina Zrinskih, uzima tu godinu za obilježavanje ove iznimne, velike i slavne polumilenijske obljetnice koju s puno opravdanja možemo i moramo staviti u red još dviju slavnih hrvatskih obljetnica. Onu 500. obljetnicu Velikog Držića i onu 500. obljetnicu pisca prvog hrvatskog romana Petra Zoranića. Kao i spomenute dvije držim da je i obljetnica hrvatskog Leonide trebala biti podignuta na nacionalnu razinu. Kao hrvatski ban, Zrinski je posebno zaslužan i za ostataka nekada slavnog hrvatskog kraljevstva. Braneći njezine granice od juga do sjevera, od Senja do Virovitice.
Godine 1546